Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo vam za danas izdvojili. Novi pravilnik o korištenju javnih površina tek od sljedeće godine. Najveći problem i najveći, ako možemo tako reći, nered i tamo gdje imamo najviše prigovora građana je upravljanje prostorom u povijesnoj jezgri. Mnoštvo izlagača, a malo ozbiljnih poslovnih ponuda. Možda je malo kasnije ovogodišnji sajam iz nekih tehničkih razloga, ne našom voljom. Varičele se pojavile u vrtićima. Javi se upala uha, upala pluća i rijetko se može doći do upale pluća i kao jedna od komplikacija i upala srca. Mislim, to je iznimno rijetko. Javne površine unutar povijesne jezgre uskoro bi mogle izgledati potpuno drugačije. Naime, u izradi je novi pravilnik koji stupa na snagu od 1. siječnja 2017. Novoosnovano povjerenstvo za javne površine pred nadolazeću sezonu odlučilo je ipak ne mijenjati pravilnik o gospodarenju istim. Sve ono što bi mi htjeli napraviti i sav onaj red koji bi htjeli uvesti, jednostavno nismo mogućnosti napraviti prije ove sezone, jer postoje ugovori od zakupa javnih površina koji su još uvijek na snazi. Oni koji nisu na snazi, koji su dolaze obnovu ove godine, smo ostavili praktično u istim gabaritima, ali ugovori samo do 31.12. ove godine. U novom pravilniku mogle bi se naći izmjene o broju dopuštenih stolova po ugostiteljskom objektu. Mi smo protiv ukidanja bilo kakvih stolova i stolica ljudima koji su do sad dobili, jer ljudi planiraju na 4-5 godina unaprijed da li mogu raditi, ostvariti prihod, digli su kredite. Znate, nije sve onako kako se čini. Mi, nažalost, ovdje živimo od 3-4 mjeseca, neki čak i manje, i mislim da povjerenstvo čeka vrlo burna jesen. Doista i povjerenstvo je uvidjelo složenost problema javnih površina, pogotovo u staroj gradskoj jezgri, te je spremno na suradnju sa svima kojih se pravilnik tiče. Tu bi pozvali širu javnost, dakle, i stanovnike starog grada, gradski kotar, konzervatore, vodiče, ugostitelje i sve oni koji se pojavljaju na javnim površinama u gradu. Naravno, tu je bitna i sigurnost građana, vatrogasce, policiju i sve one službe koje imaju interes i koje su tu radi sigurnosti građana. Ove godine došlo je do poskupljenja, a na određenim mjestima cijena se uduplava. Vjerojatno će nam možda i ovo ljeto biti pokazatelj da li će biti neki koji zbog tih povećanja neće moći plaćati same stolove i stolice, hoće li se ići ka tome da vrate ih, ali za sad nije bilo niti jednog vraćanja, svi uredno podmiruju svoje obaveze, tako da ćemo biti pametni nakon sezone. Novi pravilnik čeka novu godinu, a ovisi o rezultatima sezone. S njime će se možda promijeniti izgled dubrovačkih ulica. Krenuo je projekt saniranja asfaltnih površina u Dubrovniku. Prvi je na redu Lapad. Nije mikro, ali asfalt, to jest uklanjanje istog. Prvi komunalac grada otkriva kako su birane lokacije na kojima se trenutno radi. Pa odabrao naš upravni odjel za promet zajedno sa našim sugrađanima koji su sami rekli da se radi o nekom terenu kojega je potrebno asfaltirati. Znači freže se, stavlja se novi sloj asfalta. Mogu reći da su to sve manji zahvati osim Dulčićeve ulice gdje se radi nekih 80 metara. Konkretno koji se radovi provode i zašto tijekom travnja? Frezanje, asfaltiranje, tako da evo pred sezonu sve bude lijepo i da ulice budu maksimalno sanirane koliko god to moguće. Sunce je stiglo, a rok za završetak samo što nije. Pa tako je, ono, radimo po kvartovima, sada smo većinom se radi u Lapadu, nakon Lapada idemo u ostale dijelove grada i do početka sezone će sve biti uređeno. Gdje ima volje, ima i novca za ovaj projekt. Pa radi se iz redovnog održavanja, tako da je vrlo teško sada reći kolika će biti na kraju cijena. Radimo ono dio po dio i sigurno kroz nekih mjeseci poćemo reći koliko je sve to koštalo frezanje i asfaltiranje samih oštećenih dijelova. A do završetka radova ne preostaje ništa nego voziti oprezno. Održan je 9. po redu sajam poslova organiziran s ciljem povećanja zaposlenosti u županiji te povezivanja ponude i potražnje na tržištu rada. Sajam poslova održan na Sveučilištu u Dubrovniku svojevrsna platforma za razmjenu iskustava, ali i informacija o potencijalnim poslovima. S jedne strane su nam tu najznačajniji poslodavci iz privatnog, državnog, najviše iz turističkog dijela gospodarstva i s druge strane nezaposlene osobe, tražitelji zaposlenja, učenici itd. Znači,
taj izravni kontakt ponude i potražnje držimo da je najefikasniji. Na sajmu su se našle i brojne obrazovne institucije poput Ekonomske i Trgovačke škole koja je posebnu pozornost posvetila trogodišnjem programu. Učenici imaju predmete u okviru kojih mogu naučiti i stjecati vrlo važne vještine koje su danas na tržištu rada cijenjene. Veliku pažnju javnosti plijenile su učenice medicinske škole koje su besplatno mjerile tlak i dijelile savjete zainteresiranima. Ako se svak nalazi u takvim znanostima, ako voli medicinu, ako voli komunikaciju s ljudima, naravno da bi mu preporučila, zato što je škola jedinstvena, zanimanje je jedinstveno i uvijek ima posla. Surađujemo s ljudima, to je ono što mi volimo i to je ono što mi radimo. Savjete su imale i učenice obrtničke škole koje su demonstrirale naučene vještine. Nije uopće teško, samo ako voliš. Kreativnost, to je to. Zainteresirani su imali priliku na sajmu saznati nešto više i o različitim volonterskim programima. Došli smo malo ranije i čak je bilo prvih pitanja svima onako interesantno u stvari što volonterski centar radi među skupinom izlagača koji nude, ja mu reći, direktno samo zaposlenje. Začudili biste se kad i mi u stvari nudimo zaposlenja. Sajam je namijenjen zaposlenima, no i učenicima i studentima. Došli smo da vidim kako koje škole mogu upisati, da se mogu pravilno orijentirati i da znam koja su mi sve zanimanja na raspolaganju. Došla sam ovdje jer još nisam sigurna što bi mogla raditi u životu, a jako me zanima bilo što je kreativno. Tako da sam išla već što mi se nudi. Unatoč značajnom broju izlagača, malo je tko sa sajma otišao s novim zaposlenjem. Momentalno je teško jer smo mi pri ministarstvu, ali evo čuli ste sigurno za ove nekakve preinake što će se ubrzo dešavati, da se vraća bolnica županijama i očekivamo da ćemo onda moći primiti sve medicinske sestre i osoblje. Obzirom da očekujemo poprilično veći broj, ajmo reći, projekata koji će proći, zaposlenje znači uvijek jedna od mogućnosti. Kako se širimo, pretpostavljam da ćemo trebati i nove stručnjake. Objašnjenje je zato ponudio i pročelnik Dubrovačkog ureda Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Možda je malo kasnije ovogodišnji sajam iz nekih tehničkih razloga, ne našom voljom. Predlažemo baš i pomoćniku ministra gospodinu Bebiću da pokuša utjecati na to da sljedeće godine budu malo ranije. Deveti po redu sajam poslova za zainteresirane nudio i različite radionice i predavanja, a dogodine će, nadaju se mnogi, ponuditi i poslove. Saborski zastupnik liste MOST i gradski vijećnik Maro Kristić na sjednici Sabora osvrnuo se na moguće štetne posljedice ugovora o izgradnji putničkog terminala u Gružu. Više o informativnom bloku kojeg je pripremila Marta Vukadin. Saborski zastupnik liste MOST i gradski vijećnik Maro Kristić na sjednici Sabora osvrnuo se na moguće štetne posljedice ugovora o izgradnji putničkog terminala u Gružu koji bi vlada uskoro trebala potpisati s francusko-turskim konzorcijem. Ističe kako mu ni u kojem slučaju nije namjera zaustaviti tako vrijednu investiciju, iako smatra kako riječ o izravnoj prijetnji Dubrovniku koji se nalazi na listi zaštićene baštine. Volim Hrvatsku, volim Dubrovnik. Naziv je sajma i prigodne prodaje cvijeća i sadnica koji će biti organiziran ove subote 16. travnja u vremenu od 7.30 do 16 sati kod pošte Lapad. Sajam organizira turistička zajednica grada Dubrovnika u suradnji s gradom Dubrovnikom. To je prigoda da građani kupe sadnice različitog bilja po pristupačnim cijenama te urede svoje vrtove, balkone i okućnice kako bi grad bio što ljepši. U tvrđavi Revelin održan je ždrijeb kvalifikacijskih skupina za odlazak na europsko prvenstvo rukometaša, kojim će Hrvatska biti domaćin početkom 2018. Ukupno je 7 kvalifikacijskih skupina. Europsko prvenstvo u Hrvatskoj igra se u Zagrebu, Splitu, Poreču i Varaždinu od 12. do 28. siječnja 2018. Sutra u večernjem terminu na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju Europa u fokusu koja donosi novosti iz Europske unije. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Dolaskom proljeća i toplijeg vremena dolaze i sezonska oboljenja kao što su vodene kozice ili varičele. Ispitali smo kakva je situacija u dubrovačkim vrtićima. Ni ova godina nije iznimka kada su u pitanju dubrovački vrtići i varičele. Oboljelih ima, no razloga za brigu nema. Pa evo, ove godine u dubrovačkim vrtićima situacija ista kao skoro i svake godine. Dakle, uvijek od negdje od veljače, a pogotovo sad u ovim proljetnim toplim danima, javljaju se
tako reći, male epidemije varičela. Dubrovački vrtići imaju ustaljenu proceduru pri slučajevima oboljelih od varičela. Roditelji zaista nekad i ne vidi. Dovede dijete u vrtića, kako mi znamo da je sad sezona varičela, onda odgajatelji su tu jako stručno, vidim, educirani. Postoje neke prednosti kod ranijeg izlaganja varičelama? Pa obično se one javljaju tako negdje od druge do osme godine života, dakle karakteristične su za predškolsku dob, tako da zaista roditelji mogu biti sretni da ih prebole prije škole, jer ipak dva tjedna je dosta da ostanu kući, tako da da se one najčešće javljaju u najvećem broju u predškolskoj dobi. Iako jedna od bezopasnijih bolesti, moguće komplikacije nisu zanemarive. Mogu se kod dijete ima malo loši imunitet javiti se upala uha, upala pluća i rijetko se može doći do upale pluća i kao jedna od komplikacija i upala srca. Mislim, to je iznimno rijetko. Međutim, može doći i do upale mozga. To je jedan meningoencefalitis, znači 1:10,000, tako da je to gotovo zanemarujuća pojava kod djece. Poznati su i službeni podaci o broju oboljelih, iako praćenje još uvijek traje. Znači, ukupno sa krajem trećeg mjeseca imamo 253 oboljeli. Što se tiče vrtića Konavala, znači tu imamo 52 oboljeli, Župa Dubrovačka jedno, vrtići Dubrovnik samo Košicom i sa ovim vrtićom Leptirić, to je ovaj vrtić u Trstenom, gotovo da su svi oboljeli. Roditelji ipak nisu zabrinuti. Moja djeca su preboljela varičele prošle godine i to u zimsko doba, što je za mene bilo veliko olakšanje, jer i onako smo morali biti u kući, bio je Božić, Nova godina, tako da smo mi to odradili sve prošle godine. Varičele nisu ništa strašno, ali treba vremena da to prođe. U mene je situacija ta prošla, ne bojim se, imala je prvo mala, zatim je dobio on, tako da, ali bilo je problema, tako da ne bojim se. Riješili smo muke, ali riješili smo. Cijepljenje protiv varičela još uvijek nije obvezno, no očekuje se kako neće doći do veće epidemije na dubrovačkom području. Uoči Svjetskog dana knjiga i 400. obljetnice smrti Miguela de Cervantesa uručena je donacija knjiga dubrovačkim knjižnicama o hrvatsko-španjolskim odnosima te nekoliko naslova modernih španjolskih romana prevedenih na hrvatski jezik. U Saloči Zrcala Narodne knjižnice Dubrovnik u organizaciji grada upriličena je prigodna svečanost donacije knjiga koju je za nekoliko dubrovačkih knjižnica osiguralo veleposlanstvo Kraljevine Španjolske, a uručila počasna konzulica u Dubrovniku Jelka Tepšić. Cilj ove donacije zapravo je daljnja popularizacija španjolske književnosti, ali naravno produbljivanje znanja o vezama Španjolske i Hrvatske, a prigoda je zapravo uoči Svjetskog dana knjige koji se obilježava 23. travnja. Osim dvojezične knjige Hrvatska-Španjolska kulturne i povijesne veze autorice Mirjane Polić-Bobić, uručene su knjige modernih španjolskih romanopisaca prevedene na hrvatski. Inače, knjige španjolskih autora su među najčitanijima u zadnjih nekoliko godina u knjižnici, tako da vjerujemo da će ovo biti na radost svih naših korisnika. Po jedan primjera knjige o odnosima između Hrvatske i Španjolske uručen je Dubrovačkoj gimnaziji i sveučilištu. Na sveučilištu Dubrovniku se uči španjolski jezik. Interes je jako velik, što znači da će i ovakva donacija pomoći u popularizaciji španjolskog jezika i učenju španjolskog jezika i kulture u našem gradu. Ovom prigodom učenice gimnazije Dubrovnik pročitale su ulomke iz slavnog Cervantesovog djela Uzorite novele. Donacija će nam biti od velike koristi s obzirom da španjolski je jedan od najpopularnijih jezika u našoj školi od kad se počeo učiti. Ne uči se samo znači jezik, vokabular i gramatika, već se radi na tome da učenici saznaju nešto više o zemljama porijekla toga jezika, znači kulture, književnosti, nekakvih svakodnevnih stvari kojima se ljudi bave. Tako da smo izrazito zahvalni na ovoj donaciji. Poklanjanje knjige i ruže, španjolski običaj za Svjetski dan knjiga. Sutra 15. travnja Dubrovački simfonijski orkestar održat će koncert u tvrđavi Revenin s talijanskim pijanistom i dirigentom Vittorijom Brešanijem, koji do sad osvajao brojne svjetske koncertne dvorane. Na programu će se naći neke od najpoznatijih Beethovenovih i Schubertovih skladbi koje su, po riječima dirigenta pijanista, neka od najdramatičnijih dijela ikad. Program koji ćemo sutra izvoditi iznimno je intenzivan i ima dozu jedinstva među dvojicom skladatelja.
Veliki je posao pred orkestrom i ovih dana naporno radimo, jer se radi o zahtjevnom programu. U isto vrijeme teško je istovremeno svirati i dirigirati, ali i to pridonosi jedinstvu glazbe koju izvodimo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Nakon vijesti možete pogledati i vremensku prognozu. Do sutra, srdačan pozdrav!